Hvala. Što se tiče mjera, dakle ovo što sam kazao malo prije, vi znate da je Europska komisija donijela određene mjere na uštrb Kosova prije nekoliko mjeseci. Te mjere su donesene i bez nužnosti da na njih pristanu države članice. Dakle, postoje dvije vrste mjera. One koje se usvajaju na razini vijeća i one koje autonomno donosi Europska komisija. Ono što se sada očekuje na razini Europske unije, to je da posebni izaslanik, to je slovački bivši ministar vanjskih poslova Miroslav Lajčak, koji je najneposrednije uključen zajedno sa službom cijelom za vanjske poslove koju vodi visoki predstavnik Borrell, podnese određen prijedlog. Kad se podnese taj prijedlog, onda ćemo vidjeti koje će to mjere biti, ali u svakom slučaju mislimo da ovakav potez ne može ostati bez odgovora. Također smatramo da je proglašavanje dana žalosti za troje de facto terorista koji su ubili kosovskog policajca bio neprihvatljiv potez i nije nam nimalo drago da se takav politički potez povuka u ovom trenutku koji gotovo da podrazumijeva identifikaciju sa onim što su napravili. Prema tome, to nikako nije bilo dobro i stoga sam siguran da će u sljedećim danima, nakon i temeljite analize, jer uvijek je dobro biti potpuno informiran o tome što i kako se dogodilo, slijediti prijedlozi na tom tragu. Hvala vam lijepa. Hvala.